Gusle i guslarsko pjevanje na hrvatskim prostorima imaju svoju višestoljetnu tradiciju. Guslari su od svog iskona bili svojevrsni ljetopisci naše patničke povijesti. Oni svojom epskom, katkada lirskom pjesmom prate povijesne događaje, junačke pothvate, svakdane ljudske patnje i radosti. Ukratko, prate sve što čovjeku i njegovu narodu donosi svakdanji život. Guslari katkada i sami sastavljaju guslarske pjesme, pa ih otpjevavaju uz gusle. A katkada pjevaju pjesme što su ih preuzeli iz pučkog nasljeđa, odnosno iz usmene predaje. U dugoj guslarskoj prošlosti posebno su poznati slijepi guslari. To su ljudi koji su u životnim nedaćama ostali bez vida, pa im je guslarska pjesma veoma često bila redoviti izbor životnih namirnica. U prošlosti se najviše guslilo na dugim noćnim sjelima u jesensko i zimsko godišnje doba. U današnjem izmijenjenom načinu života i rada to je uglavnom iščeznulo. Ali ne bi se moglo reći da je u naše moderno doba iščeznula guslarska pjesma. Dapače, moglo bi se reći da se ona prilagodila suvremenoj tehnici, te se tako i danas, premda u manjem opsegu, održala na životu. Dokaz za tu tvrdnju pružaju nam brojne radio, pa čak i video guslarske vrpce. Ganga je siromašna glazba, naša čista narodna popjevka. Njezin je život omeđen samo na selo. Srasta sa pučkim svijetom, pjeva se u svim prigodama. Veselja i tuge, radosti i patnje, rada i znoja. To znači ona je bilo hrvatskog duha našeg podneblja, vjekovječna patnja, pjesma prkosnica. Više urlik nego glazba, više krik nego pjesma. Životna mudrost. Kada bi vremena postala neizdržljiva, počeli se javljati novi stihovi Gange. I večeras ćemo biti svjedoci novih rađanja stihova pučke popjevke, koja će dati sliku teškog i tužnog vremena naše domovine Hrvatske i našeg hrvatskog naroda. Ganga postaje strah i trepe za silnika, ona ledi krv u žilama neprijateljskih razbojnika. Sami pjevači Gange znaju da ona nije bogata, ali je izraz njihova življenja i onoga svega što se oko njega događa. I Ganga će uvijek biti omiljena tamo gdje se pjeva. Isus, Marija, draga moja nazočna gospodo, data mi je čast ispred zavičajnog kluba Tomislavgrad da vas pozdravim ovdje sve nazočne. Uzimam si za pravo i da vas pozdravim u svoje osobno ime. Ovaj festival našeg izvornog blaga pod našim zajedničkim motom sačuvajmo naše narodno blago. Kako sačuvati to pred najezdom za gangu i gusle tom tuđom glazbom. A mi ovdje koji smo na dvije domovine očito smo svjedoci iščezavanja gange i gusala pred novom kulturom koja uzima za pravo na baštinski život i opstanak. Zato, dragi moji, koji dođoste sa svih krajeva našega zavičaja i naših domovina, domaće i raseljene, koji dođoste da nastupite
na ovoj svečanoj priredbi. Pozdravljam vas najiskrenije. Vi ste čuvari našega narodnog blaga. Vi najbolje poznate dušu naših hrvatsko-dalmatinskih hercegovačkih krajeva, gdje se ganga i gusle očituju u svom izvornom duhu. Vi ćete večeras iznijeti sliku ovoga podneblja i cijele hrvatske domovine, njezine vjekovječne patnje i stradanja, njezina prkosa i otpora, njezinih podviga i pobjeda. Vi koji ledite krv u žilama neprijateljskih hordi, još mi je čast pozdraviti i našega bojnika gospodina Milenka Filipovića. Čas mi je pozdraviti naše duhovne pastire. Oni su čuvari našeg duhovnog blaga, dragoga fra Mirka Marića, za njegovu svesrdnu pomoć, i našemu fra Mirku Bagariću, našem dušobrižniku iz Augsburga, koji je večeras i sam predsjednik stručnog žirija. Pozdravljam pokrovitelja ovoga festivala, Skupštinu općine Tomislavgrad i njegova gradonačelnika gospodina Miju Tokića. Pozivam našega dušobrižnika fra Mirka Marića, koji će imati ove večeri težak zadatak u odlukama nagrada. Fra Mirko, izvolite doći na binu za mikrofon. Hvala. Dragi moji dunjaci, dragi gosti, sve vas srdačno pozdravljam s našim starodrevnim hrvatskim pozdravom. Hvala Isus i Marija. Osobito mi je zadovoljstvo, čast i radost biti večeras ovdje skupa s vama, mada u jednoj posve nezahvalnoj ulozi. Vi znate da mi frati nisu baš naučili ocjenjivati, ali evo, neko mora i to. Ipak, ovo je naš prvi, dakle, festival gange i gusala, a kad je festival, znači natjecanje, mora se znati tko je prvo, drugo i treće mjesto za nagrade koje su već ovdje predviđene. Nadam se da će biti ovo lijepo, zaista i krasna večer svih nas ovdje, da će se zaista osjećati kao braća s braćom, a zato smo, dakle, i došli ovdje.